Moj glas za doktoricu Savku Dapčević-Kučar potvrdit ćete zaokruživši redni broj 3 na predsjedničkoj listi. Dražen Budiša, čovjek kojem ste vjerovali. Mnogi su me pitali zbog čega sam to učinio. Nemojte mi zamjeriti na ovoj samouvjerenosti. Učinio sam to zbog toga što mislim da bi bio bolji predsjednik od ostalih kandidata. Dražen Budiša, čovjek kojem se vjeruje. Već od petka na kioscima. Novi glasnik donosi. Dr. Franjo Tuđman, imamo Hrvatsku. Muslimani glasuju za HDZ. Tema glasnika. Tko je i kako lažirao predizborne ankete. Glasnik ova reportaža. Hrvatska vojska prvi put na smotri savezničke vojske. Glasnik u Vatikanu. Hrvatski puk moli za papu. Već od petka na kioscima. Glasnik, hrvatski politički tjednik. U Zagrebu, 31.7. u 19 sati, na spektakularnom predizbornom skupu, Zagrepčanima će se obratiti doktorica Savka Dapčević-Kučar i prvaci Hrvatske narodne stranke. Teče povijesna priča. Natače se više od 2 stoljeća u čaše, u Karlovcu, u najstarijoj hrvatskoj pivovari. Karlovačka pivovara, iskustvo koje teče stoljećima. Ja smatram da samo oni koji su stvorili ovu našu demokratsku državu Hrvatsku mogu je i dalje najbolje voditi, braniti i unapređivati, a to su zna se. Za mene dilema nema, samo HDZ. Ja sam za zna se. Franjo, opet za imenjaka, zna se. Za Čaču, zna se. Opet zna se, HDZ. Dakle, sve je jasno. Dr. Franjo Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica. Zna se. Pobjedili smo 3. vojnu silu u Europi. Oba su pala! Ostvarili san o slobodi i neovisnosti. Vratit ćemo radost na lice jedine nam i vječne Hrvatske. Dr. Franjo Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica. Zna se. Da pođem ja, u srcu je Kroacija. Bilo gdje i kud da živim ja, u srcu je Hrvatska. Crven, bijeli, plavi, to je barjak naš. Volimo ga mi, bijemo ga svi. Od uvijek je bio svetinja za nas. Zapjevajmo, braćo, svi u glas.
vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Bilo gdje i kud da pođem ja, u srcu je Kroacija. Bilo gdje i kud da živim ja, u srcu je Hrvatska. Ustanimo lijepoj našoj sad u čast, pehar podići i nazdraviti. Dok u nama, braćo, živi zavjet svet, mi ćemo za domovinu mrijet. Vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Vivat Kroacija, vivat Kroacija, vivat Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Jer za nas rat nije i ne može biti gotov dok trče ljudi iz Vukovara, iz Baranje, širom bijelog svijeta, dok imamo stotine tisuća izbjeglica, dok se tuče Alina Ždalj, dok se tuče Pakrac, dok se tuče Županja, Slavonski Brod, Bosanska Posavina, dok se napada naše Sarajevo, dok se napada istočna i centralna Bosna, za nas je rat, a mi taj rat hoćemo i moramo dobiti. Drina je, kako kažu čelnici HSP-a, granica sekretara i nesekretara, a za rješenje problema treba najprije otkloniti uzroke. Hrvatski narode, daj mandat stranci prava, mi ćemo ih zaustaviti i baciti na koljena u Beogradu, a ne ovdje u Pokupskome. Paraga dodaje, nas se u Hrvatskoj nitko ne treba bojati, mi nikome ne prijetimo tko pošteno živi i radi, ali ćemo sa korupcionašima i kolebljivcima odlučno razračunati. Primjerice, nestaće Misteri 10%, maksimirskom prvoligašu vratit će se ime Dinamo, hrvatski će narod biti sam svoj gospodar, a članovi HSP-a njegovi sluge. Ostvarenju slobode, ostvarenju suverenosti, pobjedi Hrvatske u obrambenom ratu. Danas, kad smo, zahvaljujući Hrvatskoj demokratskoj zajednici, koja je takva politička snaga u hrvatskom političkom životu kakve hrvatski narod do sada još nije imao, danas kad smo, znači, ostvarili taj najviši cilj u životu svakog naroda pa i hrvatskoga, da smo oživotvorili taj san o svojoj samostalnoj, nezavisnoj, suverenoj hrvatskoj državi, danas ćemo se moći posvetiti izgradnji svoje domovine po našim željama. Da je taj isti HDZ i predsjednik Tuđman zajedno sa vama doveo Hrvatsku do međunarodnog priznanja i Ujedinjene narode. Slomio kičmu vojsci, otjerao ju sa većeg dijela Hrvatske. A sada kažu, nakon što je to sve učinjeno, mi ćemo znati to bolje. Ko to može bolje od njega i od nas? Ko? Niko. Tako je. Ono što jučer nisu imali prilike čuti Zagrepčani, večeras su čuli Sišćani na predizbornom skupu Hrvatske socijalno-liberalne stranke. Skup je otvorio kandidat za sabor Vlado Gotovac, koji je podsjetio na bogatu povijest Siska. Naglašavam tu prošlost zato što se vrlo često, a posebno sada u izbornoj kampanji, upravo oni koji su nam toliko problema napravili pozivaju ne na tu prošlost, nego na svoj čarobni čin.
Kažu da su nam oni dali Hrvatsku. Kažu da je ona njihovo djelo. Upravo postoje. Beogradski, Slavonijom sela govorem. Ej moj druže beogradski, ne može se ni na more. Ej moj druže beogradski, srećemo se pokraj Save. Ti me nećeš prepoznati, pa ćeš na me zapucati. Pusti ću ti metak prvi, vi budite uvijek prvi. Drugi ću ti oprostiti, treći će me promašiti. A ja neću niša niti, ni Bogu ću se moliti. Ali ću te povoditi, ja ću tebe oplakati, oči ću ti zaklopiti. Joj, kako sam tužan bio, ja sam druga izgubio. Joj, kako sam tužan bio, ja sam druga izgubio. My country where I live. All my life.
awful. Why we must fight every day and every night. Oh, why we must die. Why we must fight every day and every night. Oh, why we must die. Dušmane, a ja molim Boga da se vrati, slobodu donese. Kad se vrati, bit će svatovi, a na krovu barja pravi crven, bijeli, pravi. Dušmane, a ja molim Boga da se vrati, slobodu donese. Kad se vrati, bit će svatovi, a na krovu barja pravi crven, bijeli, plavi. Krkoti, hoteci, domog Jadrana,
mislili su neki, već nas neće biti. Ni veselje svoje nisu znali kriti. Raselit nas triba, da nas manje ima. Nisu tu ni bili, tad će reći svima. Nek tuđinu grizu, roda znati neće. Bez jezika narod nema više sreće. Djeca roda povijest neće znati, potom svoj na svome neće biti Hrvati. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se lako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Mi smo tu odavna, svi moraju znati, to je naša zemlja. Tu žive Hrvati. Kroz vremena gruba i kroz ljute boje branili smo časno mi ognjišće svoje. Čuvaše nam pređi ovu rodnu grudu, nisu zbog slobode ginuli za ludu. Državu Hrvatsku mogu je i dalje najbolje voditi, braniti. Jugoslaviju. Stvorili slobodnu i neovisnu Hrvatsku državu. Ustav, referendum o samostalnosti. Stvorili Hrvatsku policiju i Hrvatsku vojsku. Pobjedili u nametnutom ratu. Ostvarili međunarodna priznanja. Primljeni u Ujedinjene narode. Imamo Hrvatsku! Dr. Franjo Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica. Zna se. Pođem ja, u srcu je. Nedjelja Dalmacija objavljuje, kamo vodi marš na Drinu. Ante Đapić do pobjede olovkom i papirom. Zdravko Tomac, hrvatska tragedija još se može zaustaviti. General Špegelj, pozvali su me da vodim obranu Bosne. Krsto Cvić, ljubi, samo ne muti. Previranja u dijaspori, iseljenici osnivaju stranku. Pobuna Roma, Žaklina i Zumbul na Vražjem otoku. Slana koalicija, Istarsku kozu više neće musti. Nedjeljno Dalmacija, profil vremena. Politika se može pripremat na mali milijun načina. U Sorbulu, najoko i sirova, a more se i u tvrdo i u meko, i u gusto i u ritko, i sa svom mogućom spiz odmutit. Ali kad HDZ vodi politiku, onda je to prava fešta od politike. I zato svi za HDZ zna se. Te
djeca mlađa od 18 godina bez pratnje. Njima kao i stari... Za mirnu, sigurnu i bogatu Hrvatsku. Protiv bogaćenja sam u ratu, a protiv siromaštva u miru. Nije lako naći udobne i kvalitetne cipele. Salt & Pepper butik u Maksimirskoj 119 nudi upravo ono što tražite. Talijansku obuću po najpovoljnijim cijenama. Došli ste na pravo mjesto, želite li sportske ili ekskluzivne modele, ženske i muške. U trgovini Alisa u Preradovićevoj 17 možete ih nabaviti po veleprodajnim i maloprodajnim cijenama. U dobroj ste obući zadovoljni i to se vidi. Više blagostanja i zdravlja, manje parola i slavlja. Španjolsku i mnoge druge zemlje vode socijalisti. To su zemlje demokracije. To su pravne države. Tamo ljudi žive dobro. Socijalistička stranka Hrvatske. Svoj glas za doktoricu Savku Dapčević-Kučar potvrdit ćete zaokruživši redni broj 3 na predsjedničkoj listi. Novi danas. Novi danas u novom broju donosi ratne sudbine, izbjeglički egzodus u obećanu zemlju, naš reporter u UNPA zoni, 500 metara slobode, Istra i politika, Željko Zadro samo za Novi danas, gdje je nestalo 5000 ljudi u vukovarskoj tragediji, Srbija amnestija, okus kolektivne krivnje, Olimpijada 92. Barcelona, dolina znoja i novca. Za Hrvatsku narodnu stranku zaokružimo redni broj 5. Dražen Budiša, čovjek kojem ste vjerovali. Cilj Hrvatske olimpijske reprezentacije u Barceloni. Dinarska. Pregrada je tako mala da se skoro cijela može obuhvatiti jednim jedinim pogledom. Smještena je pod 520 metara visokom šumovitom Kunagorom u najzapadnijem dijelu Hrvatskog Zagorja. Kad je se primaknemo nakon dulje vožnje između...
ćeš bogat koji mi. Kaj što ne znaš što je kruga, al na svojoj grudi koji ovi ljudi, bit ćeš velik koji mi. Ovdje je krugovalna postaja Host. Ne zovu me HDZ, HNS ni SDP. Mene zovu ljuta trava, Hrvatska sa stranka prava. Vježba vojska pravaška, na vrhoga kočeska. Njihov glavni stožernik, Vitez Ante Paražik. Hrvat gazi Drinu vodu, on se bori za slobodu. Glasujte za HSP. SDP, Socijaldemokratska partija. Naš džir je mi. Mi nećemo rat. U nedjelju svi izlazimo na izbore. Dragi moj hrvatski puče, u nedjelju znamo za koga ćemo glasati. Hrvatski narod zna što hoće, a mi hoćemo Tuđmanovu Hrvatsku. Tako je izgledao Trg Francuske Republike u Zagrebu večeras, tek jedan dan pred izbore u Hrvatskoj. Opet je progovorilo srce hrvatske metropole. U atmosferi oduševljenja, privrženosti i podrške predsjedničkom kandidatu dr. Franji Tuđmanu i Hrvatskoj demokratskoj zajednici, Zagrepčani su u veličanstvenom broju pokazali ponos i zadovoljstvo što su i sami, poput svih hrvatskih ljudi, bili stvaraoci najsjajnijeg odsjeka hrvatske povijesti. Ostvaren je najviši cilj u životu svakog naroda. Ostvarena je slobodna, suverena i međunarodno priznata hrvatska država. Složen je napokon povijesno neizbježni mozaik nadanja, želja, patnji i borbe generacija hrvatskog naroda za slobodu i nezavisnost. Bez njih, život, budućnost i opstanak svih u nas bio bi u mučnoj, stalnoj opasnosti. A još nedavno, u proljeće 1990. Hrvatska je bila ponižena i ugrožena pred divljim velikosrpskim nasrtajem, sputana besperspektivnom jugoslavenskom sintezom i ideološkim zabranama, podijeljena na izbjegle neprijatelje i politički sumnjivo iseljeništvo. Siva i sumorna pod bolševičkim strahovlašćem u raspadanju.
Čak je i vojnički bila potpuno razoružana, jer je Beograd sa svojim ubojitim oružjem i suludim srpskim generalima, Hrvatima i svim nesrpskim narodima spremao krvavu projekciju budućnosti. Upravo na ovom mjestu, gdje je večeras najavljena nova izborna pobjeda HDZ-a, usprkos domaćim mekušcima i plašljivcima, prije 2,5 godine progovorila je unutrašnja otpornost Hrvatske, razviviši se u užareni vulkan otpora koji je neobuzdanom žestinom probio na površinu narodne svijesti. Ove maslinove grančice i ovi golubovi nisu tek fraza, oni su izraz zaista našeg htjenja. Ali neka se ne zavoravaju. Hrvatski narod neće pokleknuti pred nikakvim prijetnjama. Nećemo ništa drugo nego da budemo svoji na svome. Da hrvatski narod odlučuje sam o svojoj sudbini. Hoćemo slobodnu, sretnu Hrvatsku. Dr. Franjo Tuđman, poučen iskustvom povijesti, a i sam znanstvenik, dugo je tragao za izvorima razvitka hrvatske sudbine, i jučer i danas. Razotkrio je strateško-političke kombinacije onih sila koje su pod jarmom htjele držati Hrvatsku, učinio odlučan iskorak prema slobodi hrvatskog naroda. Odabrao je onaj politički put koji je Hrvatskoj vraćao, donosio i potvrđivao sva suverena prava koja danas imaju narodi svjetske zajednice. Time je dr. Tuđman unio neviđeni zanos u sve narodne slojeve. Hrvatska demokratska zajednica upravo je na valu tog zanosa pobijedila na prvim demokratskim izborima, kreirala novi hrvatski ustav i otela Hrvatsku pogubnom zagrljaju jugoslavenske države, čiju je natrulu zgradu velikosrpsko bezumlje željelo pretvoriti u svoj dom. Predsjednik Tuđman nudio je mir i dogovor. Srbija je odgovarala ratnim pokličima. Od četničke balvan revolucije do izravnog vojnog udara na demokratsku Hrvatsku nije prošlo mnogo vremena. Plan je bio jednostavan. Hrvate treba na budućem prostoru Velike Srbije ili pobiti ili istirati s drevnih ognjišta. Poput Radića, srpski su zločinci planirali ubiti i predsjednika Tuđmana bezumnim raketnim napadom na srce zagrebačkog Gornjeg grada. Ali neprijatelj je na svom putu naišao na jedinstveni otpor hrvatskih ljudi. Pomirba svih Hrvata i politička platforma slobode i nezavisnosti koju su nudili predsjednik Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica dali su plodove. Kao nikad u povijesti, Hrvati su grčevito na svim ratištima branili svoju zemlju, svoj dom. Tako je u najžešćim okršajima, pod strahovitim neprijateljskim udarima, rasla i narasla nova hrvatska vojska sa svim rodovima oružja. Tu je slomljena kičma okupatorske armade. 3/4 Hrvatske je oslobođeno. Hrvatska vojska i građani eliminirali su u srcu zemlje armijske vojarne s moćnim posadama i teškim naoružanjem. Da nije bilo tako, naši bi gradovi danas bili poput Sarajeva. Jer neprijatelj nema milosti prema civilnom pučanstvu.
Dolazak zaštitnih snaga UNPROFOR-a najavio je odlazak jugoslavenske vojske s okupiranih teritorija, razoružanje četničkih i srpskih odreda, u procesu koji mora završiti uspostavom hrvatskog poretka i u tim dijelovima Hrvatske. Zahvaljujući junačkoj borbi naroda i vještoj diplomatskoj inicijativi predsjednika Tuđmana, Hrvatska je imala trijumfalni nastup na međunarodnoj sceni, iako joj okolnosti nisu bile sklone. Hrvatska je međunarodno priznata u svojim granicama i primljena u Ujedinjene narode. Imamo svoju Hrvatsku. Naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. I nećemo nikom dopuštati sa strane da nam propisuje kakva ta Hrvatska treba da bude kao što su to htjeli i ovdje u nedavno vrijeme. Povijesno gledano, Hrvatska je ostvarila vjekovni san o slobodi svojih brojnih generacija. I zato se večeras predizborni zbor Hrvatske demokratske zajednice spontano pretvorio u slavlje velike pobjede. Ta je pobjeda garancija za čast, slavu, slobodu i sreću Hrvatske i idućih godina. U ovo vrijeme govora mi smo došli na sami kraj završnice izborne kampanje. Slušali smo mnoge govornike i mnoge govore. Stranke su izlazile sa svojim programima, nudile su svoje timove koji će ostvarivati te programe. Ali Hrvatska demokratska zajednica imala je nešto više. Hrvatska demokratska zajednica došla je pred birače i sa onim što je do sada napravila. Hrvatska demokratska zajednica sa svojim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom, ostvarila je najveći dio svog programa. Oni koji sada u ovo vrijeme misle da se promocija pravi na kritici Hrvatske demokratske zajednice griješe. Griješe i oni s lijeva koji su eksperimentirali 45 godina i misle da mogu imati još popravni ispit. Narod je prepametan i neće to više. Sigurno 45 godina bilo je dovoljno. Ovi s desna kako Dudek kaže, Paragvajci, koji misle da se narod može prevariti. Kad je trebalo na prve ispite, na prve izbore, nisu se usudili. Rekli su preuranjeno. Znači, ili su imali pogrešne procjene, ili iz drugih razloga nisu izlazili. Ali Hrvatska demokratska zajednica izašla je na izbore i pobijedila. Nisu se usudili ni na referendum. Rekli su pitanje im ne odgovara. A mi smo željeli osamostaliti Hrvatsku i uvesti je u društvo suverenih i samostalnih država. Uspjeli smo i bez njih, a oni sada govore kako su njihove zasluge za samostalnost Hrvatske. Kao predsjednik Hrvatske stranke, koji imam čist obraz, boreći se 47 godina protiv komunizma, kao robijaš, kao katolik, pozivam sve one koji se dvoume da znaju da je jedini pravi izbor dr. Franjo Tuđman. Dr. Franjo Tuđman dolazio je kod nas prije 25 godina u emigraciju. Govorio je, nemojte ići ekstremom, razmišljajte pametno, razmišljajte trezveno, stvarajte saveze sa trezvenim snagama u svijetu, tada možemo svi skupa da obavimo časnu dužnost, a to je pogreb Jugoslaviji i njenom savezu komunista Jugoslavije. Allahu se molim, dobrostivom Bogu svemogućem, da mater mi moju Herceg Bosnu na životu ostavi,
da se u njoj sjeme muslimansko i sjeme hrvatsko ne zatre, jer ja, sin njen, svjedok sam čudovišne nakane fašističkog agresora da nju i djecu njenu, muslimansku i hrvatsku, raščereći, satre i zauvijek uništi, da suzama čemernim pričati ne mogu o najvećem zločinu u povijesti čovečanstva. Grudi su moje prepune bola i kolona izbjeglica iz zavičaja upakao iz očinstva u nespokoj i crnu kletvu. Oči su moje Hrvatskoj okrenute i u njima nosim svu zahvalnost u ime matere moje, braće moje i djece moje što nam utočište svoje pružiše i grumenom soli i kapljicom vode i komadom kruha ponudiše. Crni su oblaci nad Bosnom i Hercegovinom nad Vijeni. Zao vjetar može ih i nad Hrvatsku povratiti. Mi koji smo odrasli, mi koji smo svjesni, mi koji smo ljudi, znademo kako bi oblake prijeteće trebali razbiti. Dajemo povjerenje onima koji su prvi krvavu oluju naslutili i ispred nje golih prsa stali. U povijesnom smo času odlučivanja o vlastitoj svojoj sudbini. Govorim vam u ime hrvatskih pravaša i zadojenika starčevičenskom autentičnom idejom onih ljudi koji se nikad nisu ogrešili o interese hrvatskoga naroda, koji iskreno vole svoju Hrvatsku, ali koji umiju razmišljati i koji su u vizionarskom programu doktora Franje Tuđmana izraženom kroz HDZ shvatili purinu hrvatstva i ostvarenje hrvatske državotvorne ideje. Hrvatska će biti zemlja sloboda tržišne ekonomije, privatnog poduzetništva, u kome se će, razumije se, napredovati oni koji imaju radišnije ruke, koji imaju više mozga, ali isto tako država pravde u kojoj nećemo dopuštati da se jedni bogati da bi na račun uništavanja drugih. Prema tome, slobodno tržište, privatno poduzetništvo znači jednake preduvjete za sve, ali isto tako ne znači da ćemo dopustiti gulikože, da ćemo dopustiti one koji bi htjeli živjeti na račun onih slojeva da se bogate, kojima treba pomoći da bi stekli radništvo, seljaštvo, da bi stekli život dostojan čovjeka. Razumije se, mi ćemo kod toga dosljedno slijediti načela slobodnog svijeta. Mi nećemo ići za uravnilovkom. Mi želimo bogatog seljaka. Bez bogatog seljaka nema bogate Hrvatske. Mi želimo da radnik zarađuje ne podjednako, nego što više. Ne ono što mu obećavaju, mjesto danas njih 100 maraka, 300 ili 500. Mi želimo da u Hrvatskoj radnik, inženjer, intelektualac, zaradi toliko koliko može zaraditi u svakoj slobodnoj zemlji svijeta. Prema tome bit će i 500 i 1000 maraka, ali to moramo stvoriti svojim rukama, svojim trudom, svojom glavom. Mi, draga hrvatska braćo i sestre, nismo mogli spriječiti smanjenje životnog standarda ovim danima borbe za opstanak hrvatske države. Ali možemo s ponosom kazati, hrvatski narod je učinio čudo i u tom pogledu. Ako smo učinili čudo u smislu ostvarenja hrvatske države i ostvarenja pobjede u ratu nad takvom silom, onda kad su nam drugi predviđali poraz, kad su ga i željeli, onda smo učinili čudo i na gospodarskom području. Ipak, ne samo da hrvatski čovjek u hrvatskoj zemlji nije bio gladan, nego smo zbrinuli i skoro pola miliona izbjeglica iz Herceg Bosne. Prema tome, naš hrvatski čovjek bio je spreman da podnosi žrtve da bismo opstali u svojoj proglašenoj hrvatskoj državi. Da bismo stvorili uvjete da sada, po okončanju rata, na čelu sa onima
koji su doveli do toga, priđemo i gospodarskoj obnovi i brizi za prognanike, brizi za one koji su stradali u ratu, ali i stvaranju pretpostavki da od svoje Hrvatske stvorimo zemlju napretka, zemlju blagostanja. Mi ćemo to učiniti jer imamo takvu lijepu zemlju kakve nema pod kapom nebeskom. Mi ćemo to učiniti. Mi ćemo to učiniti jer imamo radišne ljude, jer imamo sposobnu inteligenciju koja je sa svojim narodom. Ne treba u hrvatskoj inteligenciji suditi po onoj šaci skribenata koji nikada u svoj narod nisu imali vjere ili koji slušaju koje kakve. Iz koje više neće odlaziti hrvatski čovjek u svijet, jer nema ljepše zemlje koju bi našao u dalekom svijetu od naše. A ovdje u Hrvatskoj neće biti više ni politički ni gospodarski razloga da odlazi. Službe u Hrvatskoj bit će otvorene svakom hrvatskom čovjeku i one koje su bile zaključene sa 7 ili 9 lokota. Danas je biti časno u hrvatskom redarstvu. Hrvatskom čovjeku bit će časno da bude hrvatski vojnik, hrvatski dočasnik, hrvatski časnik, hrvatski general. Mi trebamo hrvatske ljude i za hrvatsku diplomaciju. Mi trebamo hrvatske ljude na čelo sveukupnog hrvatskog života. A znate i sami i što sam slušao po hrvatskim gradovima. I ne u jednom, nego gotovo u svakom. U svakoj važnijoj službi na jednog Hrvata dolazilo je 5, 7 ili 9 drugih. Ta su vremena prošla. Zahvaljujući Hrvatskoj demokratskoj zajednici, zahvaljujući onome što smo ostvarili. Draga hrvatska braćo i sestre, na muci i iskustvu svih naših predaka, na žrtvama i umu svih naraštaja od 7. stoljeća pa novamo, ostvarili smo svoju suverenu, nezavisnu, međunarodno priznatu hrvatsku državu. Imamo je, ona je u našim rukama i bit će onakva kakvu je želimo. Zato nemojmo dvojiti u svoje snage. Imamo vjere u sebe i Hrvatska će biti takva kakvu želimo. Ostvarit ćemo je na sreću današnjih pokoljenja, na sreću budućih naraštaja koji više neće morati patiti ni podnositi one žrtve koje smo morali mi. Neka nam živi jedina i vječna naša Hrvatska. Živjeli! Želimo da nas vodite i dalje i molimo vas da ostanete s nama na trenutak da zapjevamo himnu HDZ-a zajedno s vama i sa Džanijem Maršalom. Nek se na sve 4 strane svijeta nek se čuju naše riječi. Hrvatska je zemlja sveta, samo Bog je od nje veći. Hrvatska više nikad nikome neće robovati.
jer napokon je pobjedio prkos kojim se hrvatski narod kroz stoljeća suprotstavljao svim opasnostima. I svi smo mi tome pridonijeli. Poučeni gorkim iskustvima, znali smo da se sloboda ne dobiva na dar, niti se do nje dolazi bespomoćnim čekanjem. Hrvatska je svima nama draga i lijepa, ona je naš dom. Bogata je i plodna, zemlja perspektive i blagostanja koje dolazi. A mi Hrvati, miroljubivi smo i radišni. Željni ljubavi i sreće. Više nam u svadbe neće trebati oružje. Izborili smo pobjedu i mir. Izgradimo sada svoju Hrvatsku. Učinimo je još bogatijom za sebe i svoju djecu. To nam nudi program Hrvatske demokratske zajednice. To nam nudi dr. Franjo Tuđman, s kojim smo u ratu ispisali najsjajniju stranicu hrvatske povijesti. Okrenimo sada novu, još sjajniju u miru. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska! Drage Hrvatice i Hrvati, dragi Zagrepčani, dragi građani Hrvatske, hrvatski vojnici i hrvatska mladeži, trebalo bi da svako od vas vidi ovo more svijeća, ovo more puka, ovo more svijeta. Pa da zaključimo opet kao što smo na cvjetnicu 1990. Hrvatska je ovdje, ali ovdje... Tada Hrvatska demokratska zajednica obećala je da će stvoriti samostalnu i suverenu Hrvatsku i to obećanje smo izvršili. Tada smo imali u rukama maslinove grančice i nuđali smo svima mir, ali smo isto tako rekli, bude li trebalo, stvarat ćemo Hrvatsku i oružjem, bude li trebalo, branit ćemo je i svojim prcima. Danas na muci i iskustvu svih naših predaka, na žrtvama i umu svih naraštaja, od 7. stoljeća pa novamo, ostvarili smo svoju suverenu, nezavisnu, međunarodno priznatu Hrvatsku državu. Imamo je, ona je u našim rukama i bit će onakva kakvu je želimo. Završavajući predizbornu turneju Hrvatska narodna stranka večera se na središnjem skupu obratila građanima Zagreba i predstavila još jednom svoje kandidate. Za predsjednika Republike doktoricu Savku Dapčević-Kučar te za zastupnike u Zastupničkom domu Hrvatskog parlamenta. Evo njihovih kratkih zagrebačkih pozdrava. Najbolji program za Hrvatsku je zdravo gospodarstvo i zadovoljni ljudi. Prepoznajte nas. Moja jedina stranka je Hrvatska i narod. Zato glasajte za Hrvatsku narodnu stranku, Savku i Dinamo. Mi nismo mirni i poslušni. Takvi neka ostanu doma. Mi smo ljuti i ogorčeni. Zagrepčani, vaš glas je poluga koja pomiče piramide i miče faraone. Dajte ga nama. Samo jedna kratka poruka za vlastodržce. Domoljublje nije koristoljublje. Glasujte za stranku koja ne obećava isprazno, već obećava realno, kazao je potpredsjednik HNS-a Krešimir Džeba i istaknuo primarne ciljeve za Hrvatsku u ovom trenutku. Hrvatska narodna stranka ima tri svete zadaće. Ja bi cijeli naš opsežni program sažeo u tri riječi. Osloboditi Hrvatsku četnika, osloboditi Hrvatsku materijalne bijede i siromaštva i osloboditi Hrvatsku straha i nesigurnosti vas građana koji strepite od vlasti koju financirate iz svojega džepa.
na kraju predizborne kampanje predstavljena kao buduća hrvatska predsjednica, dr. Savka Dabčević-Kučar poručuje. Mi nismo avanturisti. Mi ne zagovaramo rat. Mi ne zagovaramo borbu protiv diktatora, jer mi znamo ko nam je neprijatelj. To su četnici i fašisti, srpska politika, četnici i njihovo oružje, genocidna armija. Ali mi smatramo da Hrvatska mora postati subjekt međunarodne politike, da mora pokazati više inicijative, da mora tražiti reviziju Vance-ovog plana obzirom na nove međunarodne okolnosti, da mora postaviti pitanje dokle će se otezati sa umpraporovskim odredbama, da mora postaviti pitanje zašto se vrši etničko čišćenje tamo gdje se oni nalaze, a čini se da sadašnja vlast upravo to izbjegava, jer se mora suočiti sa rješenjem nekih krupnih pitanja kao što je povratak prognanika, kao što je srpsko pitanje, kao što je pitanje pravne države i druga pitanja. Ako se ne slažete s politikom koju vodi sadašnja vlast, vrijeme je da se skine, glasujte za nas. Za svoj središnji skup nekoliko sati prije izborne šutnje Hrvatska socijalno-liberalna stranka je odabrala Osijek. Osječki kandidati HSLS-a za saborske zastupnike dr. Josip Vrbošić, Marija Medić, te Valpovački general Bojnik Karlo Gorinšek, pa Božo Kovačević, Vlado Gotovac i dr. Zdravko Kramarić sa državne liste, te predsjednički kandidat Dražen Budiša iznijeli su program svoje stranke i viđenje predizbornih događanja. Mi nismo sretni kada nam se ova nevesela vremena neki uveseljavaju i ponovno nam nude neka lažna i nerealna obećanja. Hrvatska je umorna od lijepih priča. Hrvatska nije ljepotica koju treba uspavljivati, uveseljavati bajkama. Hrvatska je spremna na istinu. Hrvatska ima tu sreću da dobro pamti, da pamti lijeva i desna skretanja. Hrvatska je umorna od istrošenih Titovih omladinaca. Gospodin Vlado Gotovac kaže da je Osijek na sjeveru ono što je Dubrovnik na jugu. Zato su ga pokušali uništiti srpski okupatori koji se vraćaju u 16. stoljeće. A u današnjem vremenu izborima naglašava. Mislim da je došlo vrijeme da se hrvatski narod ozbiljno zapita da poslije ovakve dvije godine razorene, okupirane, izmrcvarene, napaćene Hrvatske treba onima koji sve to proglašavaju pobjedom reći ne. Treba konačno reći HDZ-ovcima da samo jedan narod koji je izgubio doista pamet bi mogao reći da su oni pobjednici koji će nas sad voziti u blagostanje. Prvak stranke i predsjednički kandidat gospodin Dražen Budiša kaže da je Osijek moralna metropola Hrvatske. Nema nikakve sumnje da je Hrvatska dužna onim svojim krajevima i gradovima koji su ponijeli najveći teret Domovinskog rata. Jer vaši su domovi rušeni zato da bi oni zapadno odavde ostali sačuvani. Vi ste proboravili dane i mjesece u skloništima zato da bismo mi mogli biti na svježem zraku. Vaši su rođaci ubijani zato da bismo mi sačuvali naše živote. HSLS će i on kao predsjednik učiniti sve da se anuliraju animoziteti između Osijeka i Zagreba. Vratit će dug Osijeku i Slavoniji za učinjenu obrani domovine. Ovdje nije bilo skrivenih Hrvata, kako danas neki govore i zaključuju. U našoj stranici nikada nije bilo ljudi koji su govorili da nemaju domovinu. Pa gdje smo mi živjeli, za što smo se borili ako nemaju domovinu? Ne samo da nam govore da su nam državu dali, nego nam govore da smo domovinu dobili njihovim dolaskom na vlast. Hoćete li dalje davati povjerenje skrivenim Hrvatima koji su plakali ili ćete dati povjerenjima ljudima koji su se u ove najteže dvije godine hrvatske povijesti potvrdili kao borci za Hrvatsku? Od svog osnutka od prije 14 godina hrvatski državotvorni pokret bori se za jedinstvo hrvatskog naroda u njegovim etničkim i povijesnim granicama. To jedinstvo i sada je poljuljano ovom neprimjernom izbornom kampanjom, pa ćemo mi i poslije izbora raditi na obnavljanju tog jedinstva. Poruka je to sa večerašnjeg predizbornog skupa Hrvatskog državotvornog pokreta na glavnom gradskom trgu u Imotskom.
Mi smo bili protiv izbora, rekao je predsjednik HDP-a Nikola Štedul. Adil smo se morali uključiti u predizbornu kampanju da bi makar ukazali da je hrvatsko jedinstvo u pitanju. Tko će sutra voditi Hrvatsku? Mi ćemo zastupati ideju hrvatskog nacionalnog jedinstva kroz stvaranje takve vlade koja će biti birana, ljudi u tu vladu biti birani na principu sposobnosti, a ne na principu podobnosti ili pripadnosti bilo kojoj stranci. HDP će nastaviti slijediti ideje neumrlih sinova Hrvatske, Bruna Bušića i Mira Barišića, za objedinjenje Hrvatske u njezinim povijesnim granicama. Jer kakva je to Hrvatska kada na izborima mogu glasovati Hrvati iz Amerike, a ne mogu Hrvati iz Herceg Bosne? Mi ćemo se boriti u svim krugovima naših mogućnosti da Hrvatska vrlo skoro doživi obnovu svojih prirodnih granica. Poslovi su golemi i teški, ali mi se ne bojimo, obzirom da Hrvatski državotvorni pokret već 14 godina od svog osnutka zastupa ideju obnove Hrvatske države i mi imamo i programe, i znanja, i iskustva. Na tu temu još jednom poručujem hrvatskom narodu neka glasuju za ljude koji znaju što hoće, kojima je Hrvatska na srcu i neće nikada iznevjeriti hrvatski narod. Pored predsjednika Štedula i koordinatora Bautića, Imoćanima su se večeras predstavili kandidati za saborskog zastupnika sa liste HDP-a u 46. izbornoj jedinici Sandra Šamija i njezin zamjenik Jozo Vukušić, koji dolazi iz Amerike. Smatramo da ljudi koji poznaju ovu krajinu ili koji žive u ovoj krajini, da ne treba puno da se vidi da cijela infrastruktura nije u redu. Što se tiče osnove života, nemamo ni vode, ni snabdjevanje, nemamo prava niti na rad, a oni koji radu primaju plaće od niti 100 maraka. Na kraju predizbornog skupa Hrvatskog državotvornog pokreta održan je prigodni rock koncert. Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević poziva sve Hrvatice i Hrvate kao i sve građane Republike Hrvatske koji će izaći na nedjeljne izbore da glasuju za predsjedničkog kandidata HDZ-a dr. Franju Tuđmana, navodi se u priopćenju te stranke. Razbor nalaže da svoje povjerenje ukažemo čovjeku koji je ostvario državnu ideju oca domovine dr. Ante Starčevića. Ističe se također kako sada nije vrijeme za smjenu predsjednika Republike, te izražava nadu da će i ovaj put, kao i 1990. Hrvatsko izborno tijelo izabrati onu osobu koja se pokazala sposobnom dovršiti započeto djelo za opće dobro hrvatskog naroda i svih građana Republike Hrvatske. Na predizbornom skupu Socijaldemokratske stranke Hrvatske održanom večeras u Domu kulture u Bjelovaru predstavljeni su kandidati te stranke na državnoj listi Alen Gašljević i Željka Antunović, a potom se skupu vratio predsjednik Socijaldemokratske stranke Hrvatske i predsjednički kandidat Antun Vujić. Govoreći o procesu pretvorbe vlasništva koji je u toku kao jednom od značajnih procesa u kojemu trebaju odlučiti ovi izbori, Vujić je naglasio. To je zapravo proces preobrazbe vlasništva, pretvaranja ranije društvene imovine, imovine koje su stvarali ljudi u privatnu imovinu. Ali ne u privatnu imovinu oni koji su je stvarali, nego u privatnu imovinu oni koji se nalaze u državnom ili u političkom položaju da je steknu. Analizirajući današnji položaj radnika, Vojić je istaknuo kako demokracija radniku nije donijela ništa novo i ništa bolje. Dapače, neka od njegovih ranijih prava su odbačena, ali nova nisu izgrađena. Samoupravljanja više nema i ne treba ga, nismo za njim plakali niti žalili. Ali nema niti radnog zakonodavstva. Nema nikakve, da tako kažem, socijalne brige i obzira i nikakvih pozitivno utemeljenih prava. Pojedine stranke u želji da pobjede ne biraju ciljeve, posebno u propagandnom pogledu, gdje se svašta može prezentirati, kaže Vujić. I za našu je stranku politika borba, ali i borba argumenata, borba u poboljšanom razvoju, borba u iznalaženju povoljnijih rješenja za nastale probleme, naglasio je Vujić. Nas su sada poučili da je stvarno politika borba interesa. I mi ćemo se tek morati spremati i nakon ovih izbora i neovisno o njihovim rezultatima da u potpunosti preuzmemo odgovornosti za onaj dio interesa socijalnih koji je i najširi, a to je upravo interes radnika, interes radno zavisnog stanovništva, interes dakle stručnjaka, svega onoga što živi prvenstveno od rada i što jedino živi od rada.
Na današnjoj posljednjoj konferenciji za novinstvo kandidati Hrvatske republikanske zajednice temeljne skupine Split još jednom su naglasili osnovne postavke programa HRZ-a, sloboda i dobrobit cjelokupnog hrvatskog naroda i svakog hrvatskog državljanina. Saborski zastupnici HRZ-a borit će se za primat Sabora, za točno razgraničenje zakonodavne, sudske i izvršne vlasti, za institucionalne mehanizme protiv arogancije državnih službenika i činovnika, za besplatne knjige učenicima, duži porodiljski dopust i preustrojstvo Hrvatske vojske, policije i pravosuđa. Poslije izbora treba obaviti reviziju svih stanarskih kupoprodajnih ugovora, kažu kandidati HDS-a. Ovom državom vladaju boljševici. Mi smo pobijedili boljševizam, ali boljševika još nismo. To treba biti jasno svakome tko u nedjelju ujutro iziđe i nađe se u boksu i bira ljude koji će ovu državu izvesti na put čiste i prave demokracije. U sklopu regionalizacije Hrvatske, gdje treba poštivati osobitosti svakog područja, HDS-ovci vide novo značenje i ulogu glavnog grada. Zagreb treba biti metropola, ali ne po broju stanovnika, nego po svojoj ljepoti, po želji svakog onog ko jednom prođe kroz njega da ga iznova vidi. To treba biti Zagreb i on treba biti svjetionik za druge prostore Hrvatske, ali ne u onom smislu da bi se skoncentrirala sva vlast u njemu. Upozoravajući na velike propuste i greške u hrvatskom gospodarstvu, kandidati HDS-a kažu da prosperiteta nema bez potpune suverenosti, a potom financijske discipline i poštovanja zakona tržišta. Na posljednjoj konferenciji za novinare Stranke demokratskih promjena održanoj u Rijeci prije izborne šutnje, njezin predsjednik Ivica Račan ističe da je obišao čitavu Hrvatsku, razgovarao sa ljudima koji su mu iznosili svoje strepnje i nade u oči izbora. SDP, poručio Račan, te ljude neće iznevjeriti. Sve to nas obvezuje. Te ljude nastojat ćemo i dalje ne iznevjeriti. Nastavljamo borbu za demokratsku, pravnu i dakako socijalno pravednu Hrvatsku. Ako je u Europi mir, neka tako bude i u Hrvatskoj. Ako je u Europi demokracija, pluralizam desnih, središnjih i lijevih stranaka, neka tako bude i u Hrvatskoj. Poručuju svojim biračima SDP-ovci, te ovim riječima zaključuju svoju predizbornu kampanju. Znamo da je SDP najveća lijeva demokratska stranka. Biti ćemo jaka stranka i u Hrvatskom saboru. Stoga glas dat SDP-u nije izgubljen glas. Glas da drugima na ljevici jeste. Stoga ujedinite se oko kandidata SDP-a i broja 13. Pozivamo sve građane da izađu na izbore. Ne dozvolimo da glasaju i odlučuju umjesto nas. Za okruženjem rednog broja 17 na državnoj listi građani Republike Hrvatske omogućit će Srpskoj narodnoj stranci da putem legitimnih predstavnika u Saboru Hrvatske otpočnu razgovore na okupiranim teritorijama Hrvatske te doprinesu mirotvorstvu i povratku autoriteta hrvatske vlasti na tim područjima. Također, rekao je predsjednik stranke Milan Đukić danas u Rijeci, osobno ćemo se angažirati na povratku svih građana Hrvata, Srba i drugih na svoja ognjišta. Milovan Škorić, član predsjedništva Srpske narodne stranke, naveo je grupacije hrvatskih stranaka koje nude rješenja položaja Srba, od onih radikalnih progonom, onih koji bi to rješavali u Beogradu, te onih koje manipuliraju Srbima zbog svojih interesa kao neprihvatljivima, navodeći kako jedino Srpska narodna stranka može istinski u Hrvatskoj predstavljati ovu manjinu. Ne samo da će nauditi Srbima u Hrvatskoj, nego u prvom redu, ja bih rekao, i samoj hrvatskoj državi, osobito će nauditi onim snagama koje se zalažu za učvršćivanje i daljnji razvoj demokracije u Republici Hrvatskoj. Potom je Veselin Pejović, dopredsjednik stranke, pozivajući birače da glasaju za Srpsku narodnu stranku, dodao: potrebno je glasati i dati glas opcije Srpske narodne stranke, jer će ona nastojati s pozicija građanskog društva, s pozicija jasno prepoznatljivih ciljeva onog što Srbima treba u Republici Hrvatskoj, dati svoj puni doprinos, prije svega stvaranju mirnih uvjeta za rješenje krize na ovim područjima. Hrvatskoj republikanskoj zajednici, stranci desnog centra, kako sami kažu, stranci razbora i napretka. Ovo su prvi izbori, iako je stranka utemeljena. Stranke smatraju da bi bila katastrofa ako bi u Rijeci pobijedile zagrebačke stranke. Riječki demokratski savez vam upućuje možda posljednju poruku u ovoj predizbornoj
utakmici. Možete mirne duše se odmoriti tokom sutrašnjeg dana i u nedjelju po svojoj savjesti glasovati. A mi vam preporučamo da možete mirne savjesti glasovati za državnu listu broj 1, jer će regionalci zastupati vaše interese, interese izgradnje Hrvatske od njenih temelja, od naših gradova i sela, naših regija do svekolike nam domovine. Mjesto posljednje izborne poruke, Riječki demokratski savez, odabrao je plivački bazen, okupljalište sportaša, određujući se tako prema mladima i sportu. Riječki demokratski savez vam može poručiti, a ja u ime tog Riječkog demokratskog saveza, koja sam zamjenik u izbornoj jedinici 29, kao predstavnica nježnijeg spola, tako nas nazivaju, iako po svim tim listama možemo zaključiti da su žene vrlo malo zastupljene. Tako da je Riječki demokratski u odnosu na ostale stranke u nekakvoj prednosti. Čak... Radi unapređenja mira i međunarodne solidarnosti na svjetskoj razini. Krasan uspjeh. Momci su bili pravi i kakav primitak su oni gore imali. Kako su ih dočekali, kako ih je pozdravljao narod na ulici. Dakle, unatoč svim diplomatskim igrama koje se još igraju i tako dalje, Hrvatska je dobila mnogo, ona ima svoj ugled, a hrvatski vojnici gore dočekani su kao zvijezde među 42 zemlje. To ćete bolje pitati njih, ali u svakom slučaju to je veliki uspjeh i značajan događaj. Evo i dojmova, nakon najmegena okupljeni svečana u Zagrebu u domu Hrvatske vojske. Bilo je stvarno super, bilo je odlično. Bilo nas je 13 pod vodstvom pukovnika Van Norda. Pokazali smo stvarno da možemo izdržati i stvarno smo se trudili. Sudionici marša prolaze 40 km na dan, a odoru naših gardista kao sjećanje na najmegen, najpoznatiji i najveći marš u svijetu, ukrašava pozlaćeni saveznički križić. I još nešto. Zamisao o sudjelovanju naših predstavnika Hrvatske vojske potekla je od nizozemskog pukovnika Vilija van Norta. I did like to bring Croatia to the outside world with our army, because I'm in the army. It was a successful trip. We brought Croatian on the map. They know now there is a Croatian army, this is a Croatian country, is a Croatian flag. We've done our best. We marched, we trained for it, and all the boys went through, you know, they all finished the march. And we were a tremendous reception we got everywhere where we went.